Network. U današnje izdanje Kultivatora s nama je ravnateljica Istarskog narodnog kazališta Gordana Jeromela Kajić. Bokić. Dobar dan. Što nas očekuje u ovom periodu? Sada ono kad se očekuje finale i najbolje od svega suma sumarum Istarsko narodno kazalište. Da, tako će zapravo ispasti. Ova kazališna sezona, dakle 2018-2019, nekako nam je u znaku stranih redatelja ili stranih koprodukcija i u svakom slučaju, ako krenemo od Bizona i sinovi Pauline Moll, s kojima smo otvorili kazališnu sezonu u rujnu, koje je režirala doduše naša Puležanka, ali sa novosadskom adresom Gea Gojak. Riječ je dakle o projektu koji smo radili sa pozorištem mladih iz Novog Sada. Zatim je uslijedila premijera predstave Romeo i Julija Williama Shakespearea, koju smo radili u koprodukciji sa kazalištem iz regionalnim kazalištem Kozani iz Grčke. Redatelj je dakle Lefteris Jovanidis, jedan Grk. Pa smo potom imali nakon dugo godina jednu koreodramu, dakle fizički teatar koji je režirao, koreografirao i režirao Miloš Sofrenović, dakle to je njegov autorski projekt, Meduza duhovi Silvije Plat, o čemu smo nedavno govorili, premijera je bila u povodu Svjetskog dana plesa. I ono što nas očekuje, posljednja ovosezonska premijera, Lizistrata 21, podnaslovljena Vodimo ljubav, a ne rat, u režiji, zapravo je to njegova ideja i koncept, autor teksta i redatelj je Manfred Schweinkofler, redatelj jedan iz Bolcana, skupa sa svojim suradnikom, ko-redateljem, Francom Braunom. Premijera koje predstave će biti 15. lipnja na našem sjajnom kaštelu u atriju Povijesnog i pomorskog muzeja Istre, Muzeo Storico na Vale dell'Istria. Mi ćemo imati zapravo priliku vidjeti kako se stvara ta jedna priča, razgovarat ćemo sa redateljem, ali recite zašto je to vama bitno, taj 15. lipanj i zašto mijenjamo lokaciju, a opet smo u umjetnosti? Pa ovdje mijenjamo lokaciju iz jednog razloga što Pula ima jako, jako puno prekrasnih ambijenata za ambijentalne predstave. Kako smo radi slaganja termina mogućnosti svih ovih stranih redatelja i koproducenata došli u takvu situaciju da moramo, da smo dosta kasno započeli sa pokusima kojima ćete vi vrlo brzo i nazočiti. Dakle, započeli smo jučer sa probama, to je jedan vrlo komprimiran rad, mjesec dana, jako velika podjela. Dakle, ušli smo u lipanj kada već se otvaraju ljetni prostori i kada će ovakav jedan zapravo u originalu antički tekst sigurno jako dobro sjesti u lokalitete antičke Pule, iako je ovdje riječ o Austro-Ugarskoj tvrđavi, ali je jako blizu Malog rimskog kazališta. Dakle, Aristofan je napisao taj tekst 500 godina prije Krista. Dakle, 2500 godina stari predložak na kojem je Manfred napisao svoj tekst, koji je dan danas iznimno aktuelan. Moramo reći da je to, da je tema tada i sada rat, nerazumijevanje žene, a zapravo se radi o tome da je to jedna prva komedija uopće antička koja je pisana i da se radi o tome da su žene žene frustrirane tim stalnim sukobima, ratovanjima između Sparte i Atene, odlučile na štrajk
svojevrstan štrajk, ajmo tako reći, seksom, dok muškarci ne prestanu ratovati. A nisu li neke teme zapravo sve vremenske? Pa upravo je ta tema, kažem, sve vremenska. Dakle, i prije 2500 godina i sada uvijek je to zapravo. Ovdje je redatelj vrlo slojevito postavio koncept. Dakle, govorit ćemo o tom nekakvom nerazumijevanju kako u odnosu i razlikama u odnosu muško-ženskih odnosa, pa će ovdje biti o takozvanoj jezičnoj barijeri, pa će ovdje Spartanci biti, govorit će se puno dijalekata, kao nekakav Babilon gdje ljudi kao ne razumiju se, zapravo se svi dobro razumiju bez prevoditelja, pa onda o sukobima, doista baš sukobima država, nacija, rasa i svega ostalog. Ali sve to kroz jedan humor, kroz nešto što neće biti teško prihvatiti i odgledati, gdje ćemo se zapravo svi prepoznati, ali nećemo otići s predstave frustrirani, nego nasmijani. Ali nije... Ajo! Vraga, kako gledaš? Dobrodošla. Ali pa? Ova moja... Vero je moj, ti ja cer tebe vidit. Ti to vidi. Pustila da vam bote će pečenik fik, kad mi svaka dela silnika gdje ugrizba. Ali koko su bele dobre. Da sam ih i mogla finit. Ma za susebi bile pošušila cilu bačku. Ma, dora majča, ječanik, neće moć već nad. Aj, kaš kura u obrazu da si puštila čara pokati. Ne, u grudima mi vatra izjeda dah i izjedam se zato što muškarci misle da smo prepređene. Pa Bogu čas moku ne. Šta sve to te zbrati? Da, kako bi odlučila u vezi jedne stvarno velike stvari. Ali one ne dolaze. Da će još malo sve naše kompanije beto. Ali kad se konačno radi o jednoj važnoj stvari, o životu ili smrti, life or death, Hamlet, dakle mi, nesretnice, spavamo! Ma ne, forši nisu dobro kad bile tu stvor! Dakle... Za jednu ženu poje van iz hiže i afer. Za jednu ženu poje van iz hiže i afer, šerio. Ena ima muža ki je pritišće od skora. Druga zbuja šerva. Ona treta tamo grh stavlja dite spati. Ona ga doji, ga mora... Ali ima puno konkretnih stvari od toga. A koje velikosti? Drugih stvari. Dugih stvari. Ide velik. Da, ide velik, svakako. Jel ora kad koko da nisu... Ora koko to da nisu sve tu! Nisu dobro kapile tu stvu. Ma ne, nije to. Jer da je to, onda bi naravno već bile u dvostrukom, trostrukom redu. Nego je to jedna stvor. Koju sam ja razmišljala, promišljala, kontala i dumala. Puno noći, otvorenih oči. I... Da. Sve mi ženske dogovorila. Dakle, slušaj me. Kad bi se sve mi ženske dogovorile, ali stvarno sve ženske, i ove iz Atene, iz Peloponeza, iz Beocije, iz Sparte, ja mislim da bi mi žene stvarno mogle spasiti otadžbinu! Pa ti propio sanjaš. Ma kad je kakova ženska ča naredila za šalvat otačbinu? Meni me par, da su mi dobri zabo za sedeti ispred takovim lipim špiljom i za sedelati lipe. Kukutera mora bit lipa. I da nosimo lipe postole, lipe vištite, da nosimo kotule. Gleda, na ča toko. Toko uske! Da se dobro vidi čaj spoda! Bože, evo, pa dobro si rekla. Sve mi žene, ja, sve mi očekujemo spas od... tunikica, od prozirnih haljenica,
od parfemčića, od cipelica, od ovakvih krasnih. Ja nemam, ali ti imaš ovih krasnih sadržanih oblina. A onda Lora Sivero grem kupiti jene i rubenu kogu. Uže, nijedan valjani čovjek više neće otići u rat. I čuzetunu transparente, keklinac! Nijedan plemeniti vitez više neće trošiti snagu idući s jednog kraja na drugi kraj svijeta mašući sabljom, ne, no! Ki će onda mahati iz njega? Ah, si grem kući mi propio crvene postole, nek ga sregne u klinac! Jesi me shvatila? San, san! Glumačka postava. Glumačka postava mnogobrojna. Moram reći da kako naše kazalište funkcionira zapravo po principu angažmana glumaca po projektu, tako je i za ovaj projekt su zapravo bile dvije audicije. Mi smo imali tu sreću da smo imali čak 38 prijavljenih kandidata na prvoj audiciji. Izabrano je 11 glumaca i još smo nakon toga imali jednu drugu audiciju gdje smo izabrali glazbeni jedan band, jer zapravo je kompletno muzička podjela ide u živo, podloga zapravo, glazbena kulisa, ajmo tako reći, koja je u principu i poveznica te radnje nekad i danas, ide kroz glazbu 70-ih, 80-ih, New Age, tako i prekrasna glazba, sve ono što je svima nama jako poznato. Dakle, jedan band pravi će biti na sceni koji će samo u jednoj sceni igrati i Spartance i imamo zbor ženski, starica, zbor staraca, ali je redatelj odlučio da će i zbor starica biti muški, tako da će to isto dati jednu dodatnu notu komičnosti. Ali on će vam sigurno me puno više govoriti. Što se tiče mjesta, onda je akustika puno drugačija nego kad smo u kazalištu. Vani će to drugačije zvučiti. I onda kako će to biti kad se predstava bude vratila na kazališne scene? To ćemo već sada morati vidjeti, jer već sada, s obzirom na ove vremenske prilike ili neprilike, ne znamo kako će biti vrijeme doista tog 15. Lipnja. I mi ćemo već sada, smo zapravo sami sebi alternacija, tako da će se pokusi da završi malo sad naš ovaj program koji je prema kraju svibnja sve rijeđi i rijeđi. Nas zapravo u kazalištu očekuju još samo jedan koncert i dvije reprize Meduze i jedna izvedba Mistera Bufa. Moramo ovaj prostor ostaviti prazan, ovu našu veliku scenu, jer će se predstava uvježbavati ovdje, pa će za slučaj kiše ćemo odmah morat predstavu izvesti u kući, jer nema odustaje. Premijere mora biti kako smo se dogovorili. Još jedna stvar me fascinira što se tiče ove sezone Istarskog narodnog kazališta, to je Luka Mihovilović i njegova predstava povodom obljetnice. Pa čisto da sada kad su se splasnuli dojmovi, da rezimiramo i to. Kakav je to bio odjek, jer je to bilo jedno fantastično predstavljanje našeg djeteta koji je napravio jednu jako lijepu priču. Pa mislim, ja Luki skidam kapu do poda. Mislim, doista je napravio prekrasnu predstavu, toliko zanimljivu u svakom segmentu, i glumački, i izborom iste silnog materijala kojeg je imao, koji je toliko, da tako kažem, nesortiran, nesređen. Tamo smo našli nekakve izvodbe iz zapisnike sa nekih sjednica radničkih vijeća ili već kako se to tako zvalo, zbor radnika, pardon. Pa onda pisma koje su određeni glumci pisali ravnatelju, pa kako su se obraćali osnivačima, odnosno skupštini općine ili načelniku, nisu bili načelnici, bili je predsjednik skupštine ili predsjednik vijeća ili tako nešto, pa sizovi, pa usizi, pa ne znam što sve ne, kotori i tako dalje. Dakle, on je iz svega toga što je mogao izvukao i napravio jednu sjajnu priču i tako otišao je čak i dalje od te 49. Vratio se. Na neki način imam osjećaj da smo s tom predstavom dali i jednu odu utemeljitelju ovog prostora u kojem smo dan danas, dakle, Pietru Ciskutiju, tom pulskom ja se usuđujem reći jednom od najvećih filantropa tih vremena. Mi smo već zaboravili što to uopće filantropija je, danas ima ih jako malo ili ih uopće nema. Dakle, čovjeka koji je došao u Pulu,
sagradio najprije Teatro Nuovo, malo kazalište, dakle na Danteovom trgu, da bi svega 20 godina nakon što je sagradio to kazalište, a to je bilo 1854. godine, je to kazalište malo otvoreno, dakle to možemo slobodno zabilježiti kao nekakav početak kazališnog života u gradu Puli, tad je Pula bio doista grad, veliki, lijep. Svega 20 godina nakon što je otvorio to do Teatro Nuovo, položio kamen temeljac ovdje za veće zdanje jer je ocijenio da Puli treba veće kazalište. I ovdje je otvoreno kamen temeljac za ovu zgradu postavljen 1879. Dakle, sad je 140 godina, to će biti u kolovozu. I svega 3 godine nakon toga, u vrlo kratkom roku, dakle, sazidana je ovakva ova zgrada, kompletno je ovako ista, slična kao ova, osim što je scena bila puno pliča, dakle, ona je imala dubinu možda nekih 10 metara, ali je zato kad je obnovljena zgrada potpuno rekonstruirana, zamisao o tome se počela rađati tamo početkom 80-ih, nakon što je već skoro 10 godina ova zgrada bila potpuno zatvorena. Od tada je Skupština općine Pula donijela odluku o tome da se ide u rekonstrukciju zgrade. Da bi dobili ovu dubinu, ovaj veliki prostor i cijeli ovaj aneks novi koji je u ovoj kamenom oblozi sa vanjske strane se vidi točno gdje je spojena stara i nova zgrada i gdje smo dobili i peti kat i cijele galerije, garderobe i tako dalje. Dakle, taj dio, zbog tog dijela je zatvorena ulica Čiskutijeva u jednom dijelu, pa smo dobili tako veliku pozornicu, jednu od najvećih u Hrvatskoj. I dobili smo fantastičnu predstavu i hvala puno, Gordana. Hvala. Lisistrata è un pezzo che mi piace da molti anni. Lisistrata je jedan komad koji me već godinama privlači. To je jedan klasik književnosti i kazališta. Već 13 ili 14 godina mi se vrti u glavi napraviti verziju Lisistrate. Već nekoliko godina komuniciram s ravnateljicom Istarskog narodnog kazališta o tome što se može napraviti. Ideja joj se jako svidjela, te smo sada osjetili da je pravi trenutak napraviti ovu Lisistratu i voditelj ljubava, ne rat u Puli. Ovo je predstava temeljena na komediji na kojoj se baziraju mnoge istine. Stoga, smijući se i zabavljajući se, spoznajemo velike životne istine o politici, o ženama, o muško-ženskim odnosima. Stoga je ova predstava jako moderna, iako ima skoro 2500 godina. Također vrlo je aktualna i shvatit ćemo da neke stvari rečene u starom tekstu ne gube na današnjoj aktualnosti. Djelo je vrlo moderno i aktualno. Kao dodatak imamo rock band koji nas dodatno potiče da shvatimo to djelo danas. Predstava prvenstveno govori o odnosima između muškaraca i žena, ali ima tu i politike koja nam često pokazuje put u tome kako zadržati moć. Stoga se postavljaju i pitanja moći. I inače, između ljudi uvijek postoji igra moći, tko je jači, tko je slabiji, i tu igru često vidimo u velikoj politici. Ogledan je primjer velikih svjetskih lidera kada se susreću. Što se glumačkog sastava tiče, mi smo ovdje u Puli veliki dio Europe koji radi zajedno. Govore se tu razni jezici i dijalekti. Za ovu predstavu najbitniji je ritam koji, kada se nađe, sve bude savršeno. Network.